Koje? A, Stefane, Stefane nije tu. Stefane, tu je, su date da nam kažeš kako se kažu ramena? Sergi Filipović, a znaš kako se kažu kolena? Nisam, to je. Mitra, kako su prsti na stopalima? Toes. Toes, tako je. Nikola Šerić, kako se kažu oči? Aj, tako je. Iskra, kako se kažu uši? Tako je. Ajde, Jovana, kako se kažu usta? Maut. Tako je. Stefane, hoćeš odati da nam kažeš, molim te, kako se kaže nos? Nos. Nos, vidiš kako znaš. Super si. Đurđe, kako se kažu ruke? Hands. Hands. Hana, kako se kažu? Fingers. Tako je. Nikola Tasić, kako se kažu? Feet. Nađa, kako se kaže kosa? Hair, tako je. Iskra, zikang, tako je. I Đurđe, kako se kažu zubi? Teeth. I sad ćemo da pevamo pesmicu Head, Shoulders, Knees and Toes. Head, Shoulders, Knees and Toes, Knees and Toes. Head, Shoulders, Knees and Toes, Knees and Toes. Kosta, igraj. Hajde igri što ti je. Ne gledaj u tatkove. Tomo, molaj mu nekome da se ne mrda. Ja ti kažem da molaj, on mu rekao da se ne pomene. Kosta, kako se kaže majmun? Majmunki! Stefane, kako se kaže zebra? Zubra. Zubra, tako je. Ajde, Damjane, kako se kaže tigar? Tiger. Tiger, tako je. Jovana, kako se kaže zmija? Snake, tako je. Sergej Filipović, kako se kaže? A gdje to se živlo? Hippo, bravo Segi. Branko, kako se kaže booster? Blizzard. Nikola Šević, kako se kaže love? Lion. Tako je. Mitra, kako je žirafa? Žirafa. Prvo ide. Nikola Cekić, kako se kaže slon? Elefant. Tako je. Bravo. Damjane, kako se kaže? Kangaroo! Tako je. Đorđe Šević, kako se kaže? Da lepo priča, deca. Tako je. Hana, kako se kaže? Tu da sede. I Đorđe Šević? Majno. Tako je. Bravo. Posle divnih životinja, koje smo učili? Šu, domaće. Domaće, tako je. Domaće. Nikola Šević, kako se kaže maca? Kjet. Tako je. Milice, kako se kaže pas? Mico. Petra, kako se kaže kao? Kobil. Kao? Ajde da joj pomogemo. Kao! Tako je. Nikola Đorđević, kako se kaže svinja? Pepa. Pepa. Mitra, kako se kaže? Horse. Maksime, kako se kaže paška? Jank. Tako je. Jovana, kako je? Čičiće. Vuče, kako se kaže? Kako je? Jovana, kako je koza? Dom. Ne, ja to je. Tako je. Nikola Tasić, kako se kaže? Čit. Da. I Iskra, kako je? Da. Tako je. A sada na koje životinje prelazimo? Šta mislite? Na šumske. Na šumske. Na šumske, tako je. Tako je.
Branko, kako se kaže? Tako je. Stefane, hoće da nam kaže?